Ja se zovem Marija i dolazim iz osnovne škole Zapruđe. Zovem se Nina. Moje ime je Ana. Ja se zovem Leon. Zovem se Kata. Ja se zovem Ana. Ja se zovem Tihana. Ja sam Bartol Pavlović. Ja zovem se Bartol Bučević. Mi se uključujemo u život zajednice, a mi više nismo ovdje samo djeca koja idu u školu. Družili smo se. Pa mislim da se na zabavan način usvajamo puno znanja. Znamo da mi možemo nešto promijeniti i pokušavamo to promijeniti. Naučili smo dijeliti. Učenje nečeg novog, ali nečeg novog što je stalno oko nas. Mislim da takav projekt nam pomaže da više radimo jedni s drugima. Ja se u stvari osjećam puno bolje zašto sam pomogao mojoj zajednici. Zajedno smo uređivali okoliš. Mislim da je loše kad nemaš samopouzdanje to što ti nemaš prijatelja, ne usudiš se nekome prići i nije ti lijepo u životu. Kad pomažem drugim ljudima osjećam se dobro, pametno, hrabro i tako.